Evo, ja vas pozdravljam sve skupa. Hvala vam što ste došli na ovu tiskovnu. Evo, u subotu je zadnji dan zabrane prodaje moratorija na prodaju poljoprivrednog zemljišta u Republici Hrvatskoj stranim, pravnim i fizičkim osobama. Hrvatska je imala, znači, 7 godina do 2020. godine imala je moratorij. Dobila je produžetak, kao što sam rekao, do subote kada je zadnji dan. Hrvatska apsolutno ništa nije napravila ili vrlo malo je napravila da zaštiti poljoprivredno zemljište, uništavajući poljoprivredu, uništavajući našu samodostatnost kao nešto najznačajnije. Glavna agenda i parola bi trebala biti jednakopravnost u Evropskoj uniji. Mi moramo znati da fizičke i pravne osobe u Mađarskoj i pravne osobe strane u Mađarskoj vrlo teško mogu kupiti poljoprivredno zemljište ili je nemoguće, ali su oni u, znači, Evropskoj uniji, dok će u Hrvatskoj od subote moći raditi tko što želi i moći se preuzeti naše poljoprivredno zemljište, koje je jedan hektar cijena je, znači, cijena je jedan hektar 3684 eura ili po jednom metru kvadratnom 0,36 eura je kvadratni metar poljoprivrednog zemljišta, što je negdje oko 2,5 kune. 6 puta je skuplja poljoprivredno zemljište u Sloveniji, 11 puta u Italiji, 3 puta u Mađarskoj, 2 puta u Srbiji, da ne idem dalje. Stoga, ja sam dao zakon još 2020. godine u proceduri o zabrani prodaje poljoprivrednog zemljišta koja bi trebala biti ograničenja kao što su i u Mađarskoj. Međutim, o tome nije bilo nikakvog sluha. Tek danas će biti rasprava o našem poljoprivrednom zemljištu. Mi imamo, znači, tek danas raspravu i to uz potpis saborskih zastupnika da bi mogli ispuniti poslovnički, bez obzira, poslovnički opće točka došla na dnevni red i bez obzira što 3 godine stave ovaj zakon u proceduri. Mi se protivimo na ovaj način kad država u 10 godina ništa nije napravila da zaštiti poljoprivredno zemljište kao najbitniji resurs nacionalne sigurnosti uz ostale naše resurse koje smo također rasprodali i na ovaj način Hrvatska se dodvorava svima, hrvatska politika, osim hrvatskom seljaku, hrvatskom poljoprivredniku, gdje je na selu ostalo samo starija populacija i gdje će se, nažalost, poljoprivredno zemljište dati stranim, pravnim, fizičkim osobama u besjenje. I samim time bit će uništeni naše stanovništvo na tim područjima ili će morati, nažalost, naša dica na svojoj didovini biti nečiji radnici, najamnici. Ništa država nije poduzela za zaštitu poljoprivrednog zemljišta u odnosu na potpisani ugovor u pretpristupanju Evropskoj uniji. Stoga, krajnji je čas da se na ovome zakonu zaustavi, za svojim zakonom prihvati, zaustavi rasprodaja naše didovine, našeg sela, jer bez bogata sela nema ni države. I nema samodostatnosti, jer znamo da je Hrvatska najskuplja proizvod u trgovačkim stranim lancima, su najskuplji poljoprivredni proizvod, su najskuplji u Hrvatskoj, a Hrvatska je najveći uvoznik stranih poljoprivrednih proizvoda. Zaključak, ciljano se uništilo selo, ciljano se nije obrađivalo poljoprivredno zemljište, ciljano se dovode i uvoznički lobiji su pogodovali da našim trgovačkim stranim lancima u Hrvatskoj prodaju po skupim cijenama nekvalitetne proizvode našim građanima. Stoga još jednom, sve ćemo napraviti da zaustavimo mi kao MOST, da zaustavimo prodaju poljoprivrednog zemljišta. Hvala.